A daj mi reci da zaključimo priču o zvijezdama, sad mi je palo na pamet, ako, ako bi mogao recimo neku od svih igrača koji si gledao složiti idealnu sedmorku, volim takve stvari, jel bi to mogla da se neko možda ne uvrijedi od... E pa to je pitanje, da se neko ne uvrijedi od <laughs> bivših trenera i ovih prijatelja i... Pa... Ne. aktualnih reprezentativaca. <laughs> Al... Možda ovako, ajde onda samo, bi, samo koji, koji, trenutno nisu. Koji ne igraju trenutno? Koji ne igraju. Znači samo umirovljene. Da moraš složiti. Uf. Ajde, Golman. Golman Franovićan. Dobro. Mi je trener u klubu, pa moram reći ako slučajno <laughs> koji pogleda pogledao Nije šalim se, Franovičan. Franovićan. Lijevo. Sandro Sukno. Perica Bukić. Centar. Koji mogu centar? Možda Igor Milanović. Dobro. I desno. Benedek sigurno. I drugi. I Miho Bošković. Eto, malo je ova hrvatska nacionalna... Bek fali. Bek, naravno, Dudo oh, To uopće oh. nećemo ulaziti Ne, <laughs> <da, da>. so, <laughs> <de bate. laughs> od, odlično. A, ina, inače, drago mi je da se spomenuo BND-ka kad smo bili opet, o, isti taj turnir koji sam pričao u Majorskoj mi je bio mm -hmm. spektakl zato što na dodjeli medalja je on, on je dodjeljivao medalje. To se sjećamo kad sam bio klinac i onak bilo naš, ono. Na. Ti, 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 ti daje ono šteta on je jel prošle godine on je da preminu mislim rak nečega nisam siguran dugo se borio par godina ali mislim legendarni igrač uopće možda jedna od najboljih ako ne najbolja ljeva ruka ikad posvojio i te spomenute tri olimpijske medalje sad je bilo neko glasanje mislim zbog total Waterpolu, najboljih sedam, sad ne znam koliko je on izabran, naravno i najboljih sedam i možda čak i mjesto je bio kapetan, kao to se isto moglo bira tako da to govori samo o toj nekoj njegovoj veličini. I eto da, šta će takva nesreća, opet ta nesreća, taj život uzme i gotovo.